Hrvati Bosanske Posavine oduvijek su bili poznati po čvrstoj povezanosti s rodnim krajem. Potvrđuje to i primjer općine Odžak iz koje su tijekom povijesti nekoliko puta bili protjerivani i uvijek se uporno vraćali. Tako su i za posljednjeg rata svi Hrvati morali otići iz mjesta Gornja Dubica, ali su se gotovo svi i vratili te uspješno obnavljaju svoj kraj. Posebno je aktivan župnik Fran Velimir Bavrka, a jedna od njegovih djelatnosti je i kazalište. Silvio Stelinović. Već nekoliko godina pri župi Svetoga Josipa u Gornjoj Dubici za Uskrs mladi i oni malo stariji priređuju prigodne scenske programe za najveći katolički blagdan. No, ove godine odlučili su se uhvatiti u koštac s pravim dramskim dijelom zvučnog naslova – Poncije Pilat. Dijelo je to mlade bosansko-hercegovačke redateljice i dramaturginje Anele Križanac, a od glumaca traži veliki angažman. U stvari uskladilo se puno stvari. Mislim, prava, ne znam ni ja, kako zvijezde su se poklopile da je to sve funkcioniralo tako dobro, da smo se kao ljudi našli, da smo na probama funkcionirali jako dobro, bilo je vrlo interesantno, izuzetno zabavno i evo, nadam se, i rezultat nije falio. Iako je to, naravno, priča o danima Isusova dolaska u Jeruzalem, smrti i uskrsnuću, ispričana je iz perspektive onoga koji mu je presudio. Predstava je tako progovorila o osjećaju savjesti, krivnje i kajanja. Prave teme za uskrsno vrijeme. To je bio neki povod da napravimo jedan komad, da tako kažem, malo koji je ozbiljniji u odnosu na protekle godine ove koje smo imali do sada, proteklih 5 godina, tako reći. Pripremali smo neka druga djela, ali evo, ovo je bilo ipak nešto ozbiljnije u odnosu na protekli period. Dobro, povucite se svi. Sam ću ga ispitati, pa ću donijeti presudu. Baš je bilo zabavno. Na svakoj je probi bilo nešto drugačije, nešto predivno mi je bilo. I onda ovo je bio šlag večeras kad sam vidjela svu tu publiku i nekako, ne znam, osjećaj taj. Predivno mi je bilo. Predstavu su izveli glumci okupljeni oko 3. Franjevačkog reda u župi Svetoga Josipa u Gornjoj Dubici i članovi Franjevačke mladeži. Tko se ne može prepoznati i u Pilatu, i u Jafetu, i u Petru, i u Kajfi, i u Judi. Svi se možemo prepoznati. Samo pitanje je želimo se mi spustiti, jer mi ljudi obično ostanu na površini. Ne volimo mi zaplivati tamo duboko negdje. Međutim, oni koji vole plivat, koji znaju plivat, on će zaplati duboko tamo. I evo, drago mi je da je publika prepoznala. Ovo je večeras bilo najviše. Svake godine je sve više i više ljudi koji dolaze i već sad, tamo kad sam išao popiti čaj, pitao Ujače kad će sljedeća, pa reko čekajte sljedeću godinu. Uz kršćansku i umjetničku vrijednost svi okupljeni oko projekta ističu i kako je upravo ovakvih aktivnosti nedostajalo, jer valja obnoviti i srušeno u nama, kažu. Moram priznati da je tako nešto nedostajalo u ovoj sredini. Volio bi da je toga više. Volio bih evo na neki način da ovakav angažman imaju i druge župe. Pa evo, ako ništa, da se zajednički udružimo kako bi, evo, barem u ove blagdane koji su Božić, Uskrs, da ipak nešto tako ovom narodu prikažemo, nešto da pokušamo animirati, pokazati da bude prvenstveno na veću slavu Božju. Pitam, tko si? Ja sam. Vaš sam sluga, upravitelj vaše rezidencije, Jafet, Židov. Služiš li rimskom carstvu i caru, Jafete? Ovakve stvari, ovakve predstave, koncerti i razne druge stvari jednostavno pročišćuju duh. Ja gledam ovdje sad ljudi nisu disali. I kad je završilo, kao ono da su dahnuli, nešto su doživjeli. Znači, duša je na mjestu. Znači, treba ići tamo gdje se duša napaja, ne samo tijelo. Predstavom Poncije Pilat čini se da su glumci Odžaka i Gornje Dubice otvorili nove prostore. Pokazali da nakon svih strašnih događaja posljednjih godina treba otvoriti i prostor ljepoti. Jer ovaj je kraj oduvijek bio svjetionik napretka, prosvjetiteljstva i kulture. Kazalište župe Svetog Josipa iz Gornje Dubice uistinu pridonosi povratku i bržem razvoju kulturnih programa u Bosanskoj Posavini.